Evo, dragi slušatelji, 11 sati i 15 minuta. Kao što smo i najavljivali u današnjim vijestima Plus uživo, naš gost je gospodin Marinko Jurić, član Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Svetog Ante CIM Mostar, s kojim ćemo razgovarati o djelovanju njihovog kulturno-umjetničkog društva, ali i o proslavi Svetog Ante. Gospodine Jurić, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i lijepi pozdrav svim vašim slušateljima. Evo, za početak da čujemo nešto o djelovanju vašeg kulturno-umjetničkog društva Svetog Ante CIM. Koliko dugo djelujete, koliko članova brojite, imate i neke sekcije društva, pa evo. Tako je, društvo Svetog Ante zaista ima bogatu povijest. Nastalo je 1872. godine u Franjevačkom samostanu u Mostaru, pa možemo reći da je društvo Svetog Ante jedna institucija, najstarije društvo na ovim prostorima. Tako je djelovalo od 1872. negdje do početka Drugog svjetskog rata, kada je njegov rad nasilno zaustavljen. Ali 1993. društvo se obnavlja uz preživjele ogranke, odnosno preživjele članove i podmladak. Organizira se Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveti Ante CIM Mostar, koje počinje djelovati iz CIM-a i evo 27 godina zaredom doista jedno od najaktivnijih društava na ovim prostorima. Društvo broji aktivnih oko 100-tinjak članova, ali možemo reći da je tu više stotina članova koji su nekako uz nas, pa su to mi volimo reći da su to pridruženi članovi. Također društvo ima bogate sekcije, jedna od najistaknutijih to je folklorna sekcija, koja opet unutar sebe ima 3 skupine: izvorni folklor, izvođački ansambl i dječja skupina. Zatim tu se nalazi i mješoviti pjevački zbor Sveti Ante 39, zatim jedna nova vokalna skupina našeg društva kojoj ćemo uskoro dati jedno novo ime, ali evo počeli su i oni djelovati. Ali u društvu imamo i tečaj engleskog, tečaj njemačkog, tečaj talijanskog, tamburašku sekciju, sviranje, znači sve što našim članovima treba i ovima koji prate društvo, tu smo pomoći u bilo kojem spektru. Doista ste brojni, dakle nisam ni zamišljala da vas toliko ima i evo doista aktivno radite, svaka čast. Hvala. A nedavno ste, kako sam pronašla, gostovali u Tolisi, također i u Herceg Novom. Kakvi su vam dojmovi s tih gostovanja i općenito kako gledate na ta gostovanja? Jer on donose dosta tog pozitivnog u vaše društvo? Naravno, svi koji se bave folklorom znaju da nekako uz očuvanje tradicije postoji jedna stavka, to su česta putovanja. Tako do ovih svih godina se putovalo jako često, ali evo i ove godine nekako možda češće nego svih ovih godina. Tako smo prvo bili u Pragu, gdje smo predstavljali Bosnu i Hercegovinu sa koreografijom Erosonog svijeta i tu smo prvi put predstavili našu žensku vokalnu skupinu. Zatim 10 dana odmah iza toga smo išli na manifestaciju 200 pupoljaka koja se održavala u Herceg Novom, ali opet nismo stajali. Pripremali smo se za dane Tolise i to nam je bilo zadnje putovanje. Znači Tolisa, to je mjesto kraj Orašja. I nekako sa tih putovanja je uvijek ostanu neki posebna sjećanja, posebni doživljaj, jer tu je najbitnije druženje naših članova, sklapanje nekih novih prijateljstava sa ljudima koji se također bave folklorom, tako da sa svakog putovanja nosimo neko lijepo sjećanje. Uglavnom samo pozitivna iskustva. Apsolutno, samo pozitivno. Evo, najveći naglasak u ovom razgovoru ipak moramo staviti na ovogodišnju proslavu Svetog Ante u CIM-u. Održat će se ona sutra, je li tako? Znam da ste vrijedno radili, malo smo pričali evo prije snimanja našeg razgovora. Kako su uopće tekle pripreme? Tako je, evo 27. godinu zaredom društvo Svetog Ante organizira proslavu Svetog Ante. Znači već tradicionalno proslava se održava na uočnicu Svetog Ante, to je 12. lipnja. Uz proslavu uključujemo i dan našeg kuda, dan škole, smotru folklora te lipanjske zore, odnosno dan 3. cimske bojne. Tako da cijela manifestacija počinje polaganjem vijenaca na svim spomenicima i spomen pločama koji su vezani uz CIM. Tako u 17:15 kreće polaganje vijenaca na Gorici, zatim u 18 na trgu 3. cimske bojne, u 18:30 na Smrčenjacima, nakon čega slijedi sveta misa u crkvi Svetog Ante u 19 sati i poslije mise bude bogat kulturno-zabavni program.
Ove godine što se tiče kulturnog programa, tu nam dolaze naša prijateljska folklorna društva, pa evo otkrićemo ih sada. Znači, to je Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Crnašnica Knešpolje, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Tihaljina iz Tihaljine, to je općina Grude, i Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Brotnjo Čitluk. To su 3 kulturno-umjetnička društva i mi domaći sa svim skupinama društva. I u zabavnom dijelu programa će nastupiti Romeo Nikolić, opet jedno poznato lice za nas Mostarce. Uglavnom, po ovome možemo zaključiti da ste vrijedno radili, vrijedno se pripremali i doista raznovrsan program ćete nam pokazati. Idemo mi malo predahnuti uz jedne kratke reklame i još jednu pjesmicu, pa se vraćamo našem razgovoru. Dragi slušatelji, 11 sati 26 minute, kako se ono kaže, vrijeme brzo prolazi kad ste u ugodnom društvu, pa tako je i u ovom slučaju. Još jednom napominjem, u današnjim vijestima Plus uživo naš gost je gospodin Marinko Jurić, potpredsjednik Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Svetoga Ante CIM Mostar. A razgovarali smo s njim o djelovanju njihovog kulturno-umjetničkog društva kao i o proslavi Svetoga Ante. Pa evo, gospodine Jurić, možete nam reći kako su proslave Svetog Ante u CIM-u izgledale prošlih godina? Jeste li bili zadovoljni odazivom i koliko su ljudi uopće zainteresirani za ovakve vrste manifestacija? Tako je, evo, možda je najbolje reći, ne znam što bi CIM izgledao da nema proslave Svetog Ante. Znači, doista to je jedna tradicionalna manifestacija, više od 2 desetljeća, znači 27 godina je tu. Odaziv ljudi je jako velik. Znači, prošle godine smo negdje po procjenama imali oko 2 do 3 tisuće ljudi na igralištu. Tako, ako Bog da, nadamo se da će i ove godine biti isto. Ako ne i više. Apsolutno. A evo, moram vas pitati, kakvi su vam planovi tijekom ljeta vašeg kulturno-umjetničkog društva? Odmarate li ili je radno? Nema odmora. Ove godine zaista nema odmora. Nakon proslave Svetog Ante već znači, naše skupine su opet raspoređene po probama, znači cijeli tjedan, ajmo reći, znači tjedan za tjedan nećemo prestajati. Tako naša izvorna skupina već 15.6. kreće u iduće nastupe. Onda 23.6. kod naših prijatelja Kud Crnašnica Knešpolje gostujemo na njihovoj smotri. Onda 7. mjesec, tjedan za tjedan, nastupi za nastupom. Znači, doista svakog vikenda će biti neka od manifestacija, ali evo, na primjer, jedna od posebnijih je 14.7. obilježavanje Dana grada u Ljubuškom na slapovima Koćuše, gdje ćemo se predstaviti sa završnim kolom Erosonog svijeta. Zatim opet mi ne prestajemo jer čitavo ljeto moramo se pripremati i marljivo raditi na novim koreografijama koje će nam trebati za kraj ljeta, tako da već na kraju 25.8. nastup u Đakovu, jedno mjesto pored Đakova zove se Piškorevci. Zatim 38. Novi Travnik, onda 9. mjesec opet svi počinju, a mi zapravo tada opet nekako najjače nastavljamo s radom, jer nas na kraju 9. mjeseca čeka jedna mala turneja po Italiji i čim se vratimo iz Italije ostaje nam nekih možda mjesec i po dana do našeg tradicionalnog božićnog koncerta Gradu s ljubavlju, tako da evo, čitava je godina jako popunjena. Već ste vi to sve pomno isplanirali, tako da ne sumnjam u vas. Tako je. I evo, za kraj vas još moram pitati, uspješan ste student medicine, 3. ste godina, jako ste aktivni u kulturno-umjetničkom društvu, dakle čak ste i podpredsjednik, pa kažete nam kako uspijevate uskladiti sve obveze i imate li u skladu s tim poručiti nešto mladima? To me često pitaju, to je jako često pitanje ovako kad dođem negdje na gostovanja. Sve se može kad se hoće. Znači, uz dobar raspored dana, uz dobru volju, najbitnije je dobru volju, može se sve stići. Onda nekako vodim se, ajmo reći, nekom svojom politikom da mladi u ovom gradu doista mogu napraviti dosta pozitivnih stvari, pa mogu nabrojati na primjer Ninu Lončar koja je ispred Sveučilišnog teatra doista napravila jedan bum u gradu. Da. Tako i mi u kulturno-umjetničkom društvu, svi mi mladi, zaista mislimo da možemo doprinijeti razvoju kulture općenito u gradu, a i u regiji. Tako da nekako možda volimo svi reći dan bez probe nam nije ispunjen dan. Tako tim danima kad je proba, to je ono navečer sat, dva, odmorimo se, opustimo se i nekako ispunimo svoj dan.
I evo još za kraj nam morate još jednom ponoviti što se tiče ove manifestacije i obilježavanja proslave Svetog Ante, točne satnice onako da naši slušatelji još jednom čuju. Tako je, znači manifestacija počinje polaganjem vijenaca na svim spomenicima i spomen pločama u Cimu, tako u 17:15 je na Gorici polaganje vijenaca, zatim u 18 sati središnje polaganje na trgu Treće Cimske bojne, to je ovdje na rotoru, zatim u 18:30 na Smrčenjacima i u 19 sati sveta misa, ali evo za sve naše građane smo olakšali taj prijevoz, tako da će gradski autobus biti na raspolaganju svima koji žele ići od Gorice pa nazad do crkve. Gospodine Jurić, što ja vama na kraju da kažem, nego da vam se doista zahvalim što ste došli, bili naš gost u Vijestima Plus uživo i samo nastavite tako marljivo i vrijedno raditi kako i na studiju medicine, tako i ovom kulturno-umjetničkog društva. Samo naprijed. Hvala puno.